Evo, nalazimo se ispred općine Stupnik, dobro došli u općinu Stupnik. A ja vidim tu, piše u Jutarnjem listu da su najbogatiji, ne? A vidim tu sama šikalja, nema ništa okolo. Pa idemo mi vidit, pitat ljude kako oni žive i kako im je. Kad su oni najbogatiji, oni mogu živjeti najbogatije. Nemam ja pojma kako je on dobio ime Stupnik. Najbogatija općina. Najbogatija. A vidi tu sve selendijec koju sam opao u Šikanje. I to ti je to, kaka? Ma da, jedna jedina. Pa moje je vljapće bogatije od njeg, od ovog Stupnika. A prijave se toliko bogati. Stio sam vas pitat, čuo sam da u novinama se piše da je ovaj Stupnik najbogatija općina. Pa je, vidiš nas, znaš što samo tako. Malo. A kako vi živite? Odlično. Odlično. Je, imate primanja dosta? Imamo dosta, još koliko damo. Koliko imate ljudima penziju vi? 5000. Sad ste ka malo. Dobro je. Dobar dan svima. Bog živio. Prije svega pozdravljam našeg velikog prijatelja Peščenice, našeg gradonačelnika Milana Bandića. Čujte, gospod Milane... Nemoj samo velik uvod, bogati nemoj. Ne, evo, sad ćemo skratiti. In medias res, ti znaš kaj to znači, in medias res. Znam. Načelnik općine. Gospodin Trgovec. Da. Vlado Matijević, Jajan. Ja sam odmah pretpostavio da ste došli po municiju. Normalno, po municiju. Predsjednik vijeća, Stupnika. Vlado. Drago mi je, Vlado. Prijatelji, direktor škole. Vlado, vidjeli smo se. Neko dođem odeći janjetina kotlovina, zbilja je to općina najbogatija, a vidi ovdje, čitavo, ovo nisam u životu nikad vidio. Jeste došli da vola? Nisam. Šta, nećete jest vola? Neće. Bok čekaj, a ne, pa nije još gotovo. Kako nije gotovo, ja sam jelo. Kako vam tako energija da vi posjećate i Stupnik i idete ovamo, idete ovamo? Ali, zato što je mi drago doći ljudima, jer onda se bolje osjeća, ali sam informiran i da ćete vi biti tu, da vi mene inspirirate. Ja, hvala lijepa. Imate puno pozdrav našega doživjetnog predsjednika Željka Malara i Republike Peščenice. Tražim na sastanak s vama da malo porazgovarate i bili tam i rodi se da malo podvodite. I vi njega puno pozdravite i ja ću kad dozvole protokolarne obaveze predsjednika doći na Peščenicu u Planinsku. Kod našeg prijatelja. U uredu našeg predsjednika. Da, u uredu kod našeg prijatelja. Hvala gospodinu Blagačiću, svako dobro vam želim. Hvala i vama i pozdravite sve u Planinsku. Hvala lijepa. Nadam što nam je u goste stigao gradonačelnik Zagreba, gospodin Ivan Bandić. Izuzetan je čast na ovom mjestu, na dan općine Stupnik, najaviti jednu državničku delegaciju koja je stigla posjetiti sve nas. Državničku delegaciju Republike Peščenice. Imate pozdrav od našega Željka Malara da budete dalje bogati, a mi ćemo vas osvojiti, pa će biti siromašni koji mi.
a mi ćemo tako napraviti da i dalje bude predsjednik i dalje bogat, a mi ćemo biti svi siromašniji. Veliki pozdrav i svako dobro vam želim u ime Republike Pešćenica. Recite mi kako ste doprijeli da budete najpoznatija, najbogatija općina? Evo, meni je drago da je ovdje ovu feštu došao podsjetiti najbolji novinar u Hrvatskoj, a to ste naravna stvar vi. Normalna stvar, recept uspjeha su ovi građani i sve vam je jasno. Vidite da je to svekolika podrška i prema tome Stupnik ima zaista svjetlu budućnost. I vi ćete uvijek biti dragi gosti, a ja vjerujem da ćemo uspostaviti bliske diplomatske veze sa Republikom Pešćenicom. Idemo, i mi nestupnikli.